Članovi udruge antifašističkih boraca i antifašista Tito Fažana bili su nedavno na izletu u Bosni i Hercegovini, gdje su posjetili poznatu planinu iz Narodno-oslobodilačkog rata Konjuh, Kladanj i Tuzlu. Sam put do odredišta bio je poseban i neobičan, o čemu nam je više rekao predsjednik udruge. Bilo je veoma napeto kad smo se penjali na planinu Konjuh, s obzirom da smo imali izuzetno veliku kurijeru, autobus veliki. Morali smo preći 8 mostova, jedan je bio stvarno u dotrajalom stanju i tunel koji nije predviđen za takve autobuse. Bez obzira što su nam javili da je sve u redu, da kroz takav tunel prolaze autobusi, na licu mjesta smo se uvjerili da to baš nije tako, jer smo negdje u sredini jedva prošli na santimetar, mogu reći da smo dvojica bili vani i dirigirali šoferu. Izuzetno napeto, ali evo, kroz smijeh smo prošli kroz te najteže trenutke, ali da je bilo lijepo bilo. U mjestima koja su posjetili, članovi udruge razgledali su sve važne znamenitosti po kojima su ta mjesta poznata. Mi smo posjetili i ovaj spomenik palim ovim radnicima rudnjaka, Kreka, ovaj, i Husinskoj buni. Bili smo u Tuzli isto, gdje su svi spomenici NOB-a i ovog zadnjega rata, njihovog domovinskog rata. I tako sve znamenitosti, Solanu, Slana jezera i tako, jako lijepo bilo i imali smo šta vidjeti, imali smo prekrasan dan, osim ovoga, ali evo već smo to polako zabrali pa nam već pomalo i fali. Jedan od prije spomenutih mostova koji se rekonstruirao dovršen je upravo na dan povratka članova udruge. On je bio u planu, je bio zatvoren i nije niko očekivao da će proći ovako, osim osobni automobili sa prikolicom. Onda kad su nas vidjeli sa tim autobusom, nisu znali tko dolazimo tamo za povratak. I oni su, mi smo rekli da li može taj most biti nazvan kao most Fažana, su rekli može. I odmah smo na gredi napisali most Fažana, a mi smo na ono kamene ploče napisali most Fažana, jer tamo se sve može bez dozvola, da, i svega toga, sve prihvaćeno i uvažene sve primjedbe na licu mjesta. Da, dobro je bilo. A da je bilo dobro, zabavno i zanimljivo, potvrdili su nam i još neki članovi udruge koji su bili na izletu. Više donosimo u ovotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju u 19 sati.